Dobar dan svima. Imamo predavanje koje smo odlučili radi trenutne situacije projicirati putem društvenih mreža i YouTube-a i plasirati ga usput povodom Clio Festa, odnosno ovogodišnjeg dana povijesti. Tema kojom ćemo danas izdvojiti nekoliko desetaka minuta zove se Povratak imperija u Istru, odnosno odjeci Etiopskog rata 1935. do 1936. u Istarskoj provinciji na temelju arhivskog gradiva Državnog arhiva u Pazinu u kojem radimo upravo ovaj snimak. U međuvremenu je na temelju istih tih istraživanja izašla knjiga koja se nalazi ovdje izložena, koju doniramo Pazinskom arhivu, tako da možemo kazati da je to rezultat višegodišnjeg istraživanja koje na neki način ovim predavanjem i ovom knjigom zaokružujemo. O čemu se tu radi? Znači, što je to, koji su to zbivanja koja su ušla u ovo istraživanje? To je Etiopski rat, odnosno agresija fašističke Italije na tada Afričku carevinu Etiopiju ili Abesiniju, kako se to tada zvalo. To je događaj koji se odvijao između 1935. i 1936. I ja bih izdvojio da je u događajima koji su prethodili početku Drugog svjetskog rata, to je jedan ključan događaj. Dakle, zapravo tim događajem kreće jedna serija, jedan domino efekt ratova, odnosno agresija koju tadašnje države koje smatramo fašističkim, odnosno nacističkim, šire svoj utjecaj u Europu i na svijet. 1935. dakle, Italija je napala jednu od dvije neovisne tada države na afričkom kontinentu, to su bile Liberija i Etiopija, dakle država kako se to kaže, geografski rog Afrike ili Istočna Afrika, država koja je tada bila carevina, na vlasti se nalazio veoma popularan Haile Selassie I, Negus ili car Etiopske carevine. Zašto je Italija, tadašnja fašistička Italija, odlučila izvršiti jednu oružanu agresiju na tu neovisnu afričku državu? Razlozi se još mogu potražiti u predfašističkom razdoblju. Dakle, krajem 19. stoljeća je čitava Afrika bila predmetom kolonijalnih aktivnosti gotovo svih važnijih europskih država. Tu se pojavila Italija kao neki, kako se kaže, latecomer, i ona je uspjela prigrabiti nekoliko posjeda na upravo tome rogu Afrike, dakle 19. stoljeće, stvaraju se kolonije Eritreja i nešto kasnije Somalija. 1911. godine još jedan rat koji je domino efektom doveo do, u ovom slučaju, Prvog svjetskog rata. Italija je napala Osmansko carstvo, točnije Libiju, i to je bila treća kolonija Italije. Nakon Prvog svjetskog rata naravno dolazi fašizam na vlast, koji Etiopiju želi na neki način kazniti, prvenstveno za poraz koji su Etiopljani nanijeli Italijanima 1896. u glasovitoj bitci kod Adue, kada je jedna tada afrička vojska gotovo primitivnog ustroja i naoružanja izvršila i izvojevala jednu pobjedu nad jednom europskom silom, nešto što je u tom trenutku bilo zapravo jedan raritet. Tako da nakon 40 godina, nakon tog neuspjelog napada na Etiopiju kojim tada vladao Negus Menelik II, sada Benito Mussolini i njegova fašistička stranka, odnosno zapravo i država kojom on vlada nakon 1922.
namjerava stvoriti nešto što se može kazati palingenetički novo rimsko carstvo. Ovdje, s obzirom da smo mi u Istri i ova tema će govoriti o odjecima toga rata u Istri na temelju arhivske dokumentacije Državnog arhiva u Pazinu, Istra je postala dijelom Italije nakon Prvog svjetskog rata. 1920. to se ozakonilo međunarodnim jednim ugovorom, Rapalski naravno ugovor, koje evo ove godine obilježavamo 100. godišnjicu. Istra je ušla u sastav Kraljevine Italije i postala istarskom provincijom sa sjedištem u Puli. Kao što smo malo prije kazali, što je to Etiopija ili Abisinija? To je jedna zapravo monarhija afrička koja vuče jednu dugu tradiciju. Ima tu nekih jako interesantnih, možemo sad čak kazati Indiana Jones momenata u cijeloj toj priči. Naime, vladarska kuća etiopska sebe nazivala Solomonskom dinastijom. Njihova tradicija tvrdi da oni potječu od, znači njihova loza potječe još od starozavjetnog biblijskog izraelskog kralja Salomona koji je imao jedan brak iz koga se rodio prvi, kaže tradicija, etiopski vladar i tako sve to nakon gotovo 30 stoljeća do toga se držalo u Etiopiji i čak postoji jedna legenda, jedna nikad potvrđena teorija da je nakon Salomonove smrti u jedno etiopsko svetište doveden je onaj glasoviti kovčeg saveza. Ali vratimo se mi u 20. stoljeće. Etiopija je bila članica Lige naroda, tako da je tu ta agresija fašističke Italije imala i neke svoje odjeke međunarodne i neke reakcije tadašnjih velikih sila u svijetu i Europi. Kada zapravo počinje priprema prema napadu fašizma na Etiopiju, to je početak 30. godina, kada su planovi za novu agresiju već bili spremni, a sam povod je izabran u jednom događaju koji se dogodio u prosincu 1934. To je jedan okršaj pogranični u pustinji Ogaden između Etiopije, na granici Etiopije i Somalije, kada je talijanska strana optužila Etiopiju za izgred, za incident, što je zapravo onda dovelo do toga da su se počele već sljedećih nekoliko mjeseci pripremati zapravo mobilizacija vojnika o kojima ćemo malo kasnije ispričati. Italija je računala tu na nekakvu šutnju, nekakvu, nećemo reći blagonaklonu reakciju tadašnjih važnih europskih sila, Britanije i Francuske. Oni su računali da će oni zapravo zatvoriti oči pred jednom blatantnom vojnom agresijom. Sad, kada je započela već mobilizacija, fašistički režim je pripremio jedan dan, zapravo datum kada će taj rat početi. To je odabrano početkom listopada mjeseca 1935. i na taj dan trebali su se održati veliki skupovi fašizma, kako se to u izvorima tada čita Adunate generali delle forze del regime, i to možemo čitati u dokumentaciji DAP, Državnog arhiva u Pazinu. Konkretno se ovdje radi o fondu 55, dakle prefektura Istre u Puli. Ta dokumentacija je veoma bogata gdje se prikazuje minuciozna preparacija toga javnog skupa koji se treba dogoditi uvečer 2. listopada 1935. kada je u Rimu Benito Mussolini održao jedan govor i taj govor se trebao razglasnim sustavima, radijskim, slušati u obliku masovnih skupova diljem čitave Italije, pa tako i u Istri. Imamo jednu fotografiju čak iz toga vremena koja prikazuje upravo taj skup uvečer 2. listopada 1935. u Brtonigli, koja prikazuje ljude okupljene u nekakvoj sali, nekakvom domu,
najvjerojatnije se radi o tadašnjem dopolavoru i zapravo u izvorima čitamo zašto se to dogodilo, zato što je tu večer čitavom Istrom vladalo jedno strašno nevrijeme koje je na neki način i pokvarilo te planove koje su trebali uključivati okupljanje ljudi na otvorenim prostorima, odnosno trgovima gradova. U Puli konkretno to je čak trebao biti amfiteatar, odnosno arena. Imamo, dakle, kao što smo rekli, čitav niz dokumenata prisutnima u Fondu 55. Jedan od njih će se sada prikazati. On govori o tome kako je data naredba službenicima državnih firmi da moraju to u trenutku kada bude dat signal napustiti svoja radna mjesta i obavezno se okupiti na tim javnim mjestima da se prikaže jedan masovan pristanak. Zapravo jedan masovan pristanak čitave nacije prema povijesnim događajima koje je Benito Mussolini zapravo pokrenuo. Ovo je konkretno dokument telefonske agencije u Puli. Nakon tog okupljanja su fašistički službenici, odnosno ministarstvo u Rimu je tražilo izvještaj iz svake provincije, pa tako i iz Istre, i lokalni službenici režima, dakle fašistički čelnici i dakle, zapovjednici karabinjerskih postaja su slali izvještaje o broju ljudi i o njihovim reakcijama. Ovo bi bilo iz Bižinade, kaže, okupilo se 500 ljudi u redovnom poretku i entuzijastično su aplaudirali svim riječima koje su dolazile iz govora Ducea Benita Mussolinija iz Rima. Interesantan je i ovaj dokument iz Pazina, dakle, karabinjeri iz Pazina izvještavaju Pulu, dakle, ovu prefekturu u Puli, da se u Pazinu također jedno entuzijastično okupljanje se dogodilo, na kojem se okupilo oko 3000 ljudi uz entuzijastične reakcije na taj događaj. Što je tu bilo? Zapravo, fašizam je stvarao konsenzus oko događaja koji su se događali i sve je išlo ka tome palingenetičkom stvaranju novog rimskog carstva. Stvaranje novog rimskog carstva je bila glavna tema kroz čitavih tih godinu dana. Nakon početka Etiopskog rata, to vidimo iz mnogih ikonografskih detalja po čitavoj Italiji, pa tako je mjesec dana nakon početka agresije je ispred pustog amfiteatra čak podignut spomenik rimskom caru Oktavijanu Augustu. Ono što je uslijedilo još mjesec dana nakon, dakle krajem godine 1935. je reakcija međunarodne zajednice na ovaj rat, koji je bio iskorišten opet u propagandne svrhe od strane fašističkog režima i to dosta uspješno, a to su sankcije koje je Liga naroda uvela Italiji. Te sankcije nisu imale nikakvog utjecaja na daljnji tijek toga rata. Međutim, ono što je uslijedilo je jedno bombardiranje, pod navodnicima, talijanskog tadašnjeg življa, odnosno ljudi koji su živjeli u Italiji, među kojima i Istrani, propagandnim crticama koje su trebale stvoriti jedan animozitet prema tim državama koje su pokrenule sankcije. Tu su uglavnom Englezi i Francuzi i tu se zapravo javlja ono što će kasnije se zvati kao pokret za proizvodnjom, odnosno potrošnjom isključivo talijanskih proizvoda. Ovo su konkretno istovci iz tadašnjeg jedinog istarskog dnevnog lista Corriere Istriano, u kojem se pozivaju ljudi na izbjegavanje britanskih i francuskih proizvoda, a sve to kulminiralo prosincu 1935. jednim događajem, ritualnim događajem koji se zvao Dan Verice, odnosno kada su Talijani dali svoje zlatno prstenje državi kao pomoć zlatom jednoj državi koja je bila pod embargom tobožnjim zapadnih sila.
godinu dana nakon tih događaja oni su obilježeni postavljanjem ploča po svim općinama u Italiji, tako je i po Istri smo imali ovakve ploče koje su trebale zabilježiti pomoć, znači sjećanje na pomoć koju je talijanski narod dao talijanskoj državi. Ovo konkretno se nalazi unutar zidina kaštela u Savicenti. Naravno da je natpis koji se nalazi na toj ploči uništen nakon Drugog svjetskog rata, kao i većina simbola tada već nestalog fašizma. Još jedan izvor informacija koje možemo koristiti je glas istarskih Hrvata i Slovenaca koji su zapravo utišani u Istri, međutim taj glas je nastavio živjeti u inozemstvu, konkretno u tom trenutku. To je bio Zagreb, to je bila Kraljevina Jugoslavija, jedna druga država. U emigraciji su se nalazili mnogi Istrani i tamo su izdavali svoj list Istra koji je veoma oštro kritizirao taj talijanski rat, a i pisao o participaciji istarskih Slavena u ratu, znači talijanske vojske, jednom ratu za koji se smatralo da nije bio njihov, da je njima bio nametnut. U dokumentaciji Pazinskog arhiva nalazimo mnoštvo dokumenata o represiji koje u tim trenucima bila izvođena nad istarskim stanovništvom. Strašno se pazilo da se ne šire lažne vijesti, odnosno da se ne šire vijesti koje bi narušile moralno stanje nacije i jedinstvo u tom trenutku, tako da evo imamo nekoliko primjera. Kaže, jedan rovinjež je uhićen od strane karabinjera zato što je širio disfatističku propagandu i vrijeđao je šefa države. Misli se na šefa vlade, to je bio Mussolini. Onda recimo u Plominu imamo jedan slučaj da je uhićen jedna, kako kaže dokument, skitnica zato što je širio tendenciozne i lažne vijesti vezane uz gubitke talijanske vojske u istočnoj Africi. U Balama, dakle, je jedan mladić uhićen zato što je izgovorio sljedeće riječi. Kaže, Abessinija će dati puno posla Italiji zato što Italija je veoma brbljava, Italijani su lažljivci. Pa imamo tu i Njemačku koja cilja na Austriju, a Engleska će sigurno pomoći Etiopljanima. Te izjave su bile dovoljne u javnosti, izrečene negdje vani, dovoljne da zapravo dođe do uhićenja toga čovjeka. Imamo nekoliko minuta ćemo izdvojiti da vidimo što se to uopće dešava u Etiopiji. Talijanska vojska je bila jedna u tom trenutku moderna europska vojska, mehanizirana sa zrakoplovstvom. Vojnici u Etiopiju su slani u tim tipičnim kolonijalnim uniformama. To su bili svakako i crnokošuljaši, da se pokaže kako je to jedan rat koji vodi fašistički režim. Talijanskoj vojsci su pomagali lokalni, takozvani kolonijalni vojnici askari. To su bili Afrikanci unovačeni u postrojbe talijanske vojske, uglavnom Somalci i Eritrejci. Talijani su dopremili u istočnu Afriku mehanizirano oružje koje se sastojalo od oklopnih vozila. Tada su Talijani imali u dotaciji tankete, recimo ova težine 3 tone. To je bilo recimo najčešće oružje talijanske vojske u Etiopiji. Tu je bilo i zrakoplovstvo. To zrakoplovstvo je dopremljeno u Afriku brodovima, avioni sa bombama napunjenim TNT-om, ali i kemijskim naoružanjem koje ćemo također spomenuti. S druge strane, etiopska vojska je bila jedna još uvijek primitivna vojska, neusporedivo slabije naoružana od većine europskih
vojski, osim recimo jedne male postrojbe, takozvana imperijalna garda, koju su čak trenirali belgijski vojnici, njih je međutim bilo jako malo da bi uopće mogli napraviti nekakvu razliku u tome ratu. Većina etiopskih armija, to su bile feudalne armije koje su unovačene od strane lokalnih feudalnih moćnika, takozvani rasovi. U Etiopiji oni su u mnogim slučajevima bili naoružani isključivo antikvarnim puškama još iz 19. stoljeća i zapravo hladnim oružjem. Vojne operacije u Etiopiji su trajale od listopada 1935. do svibnja 1936. U nekoliko otvorenih bitaka zapravo stvar je bila riješena. To se dogodilo u rano proljeće 1936. Jednostavno, etiopske snage nisu imale načina kako zaustaviti prodor talijanskih mehaniziranih vojsci koji su usput pribjegle jednom zločinačkom, možemo kazati, korištenju bojnih otrova, odnosno kemijskih sredstava koje nisu štedile niti civilno stanovništvo. To kemijsko ratovanje je dugo godina nakon zapravo završetka Drugog svjetskog rata bilo predmetom šutnje u Italiji. To je tek nedavno, relativno nedavno izašlo zapravo u javni prostor. Oružje koje je Italija koristila je bilo već tada na neki način predmetom raznih osuda od strane međunarodne zajednice, međutim nitko nije spriječio Talijane da u tome, na taj način ratuju. S druge strane, u onom listu Istra koji smo malo prije spomenuli, već se može čitati zapravo o talijanskim ratnim zločinima, tako da je to bilo zapravo već tada poznato, a i sam će car Haile Selassie kasnije u Ženevi progovoriti o tome pred cijelom Ligom naroda. Zadnja bitka prije kraja zapravo etiopskog rata se dogodila pored jednog jezera Šangi ili kod Majčeua, kada su tisuće etiopskih boraca u povlačenju zapravo bile obasute otrovnim plinovima iz talijanskih zrakoplova. 1935. točnije 5. svibnja je zabilježen u Italiji događaj važan, to je ulazak talijanske vojske u Addis Abebu i isto povodom toga događaja je napravljen jedan miting diljem Italije koji je okupio tisuće ljudi na ulicama talijanskih gradova i to naravno možemo čitati iz opsežne dokumentacije Državnog arhiva u Pazinu. Cijela ova priča zapravo završava 1941. godine u jeku Drugog svjetskog rata, kada su snage Commonwealtha, odnosno snage predvođene Velikom Britanijom, oslobodile Etiopiju i zapravo Italija gubi taj dio svijeta u svibnju 1941. Sad, list Istra iz Zagreba je puno pisao o participaciji vojnika iz Istre u ratu. To je uvijek uglavnom označeno osudom i nasilnim načinom na koji su ti ljudi bili dovađani u talijanske jedinice koje su zatim slane u Etiopiju. Što se tiče dokumentacije u Državnom arhivu u Pazinu, mi nalazimo ono o čemu se zapravo priča jako malo, a to je slučajevi dezerterstva. Dakle, kada bi određeni mladić, recimo bio 1911. godišta, dobio bi nekakvu razglednicu koja je njega upućivala na pojavljivanje u lokalnom garnizonu. Bilo je slučajeva da bi ti mladići naprosto ilegalnim putem napustili područje Italije, odnosno Istre, i otišli u Kraljevinu Jugoslaviju. Radi se negdje između 200 i 300 ljudi. U dokumentaciji konkretno Pazinske karabinjerske čete nalazimo niz popisa pozvanih
vojnika, dakle pozvanih mladića iz Istre u razne postrojbe i veoma minuciozan pregled i kontrola nad njima. Kao što možete vidjeti na ovom dokumentu, zaokruženi su crvenom kemijskom, dakle na dokumentu, neki vojnici, neki mladići koji se nisu pojavili u tim određenim postrojbama, tako da se može kroz dokumentaciju pratiti ona osoba o kojim se to ljudima radi, a također se može pratiti i reakcija vlasti. Dakle, vlasti su onda pokretale istrage i u nekim slučajevima, kao što vidimo u ovom dokumentu, daje se pretpostavka da je ovaj mladić iz Berma konkretno, da se već u ovom trenutku kada se sastavlja ovaj dokument nalazio na području Kraljevine Jugoslavije, u kojoj je emigrirao ilegalnim putem. Tako da, nakon nekoliko, kronološki, nakon nekoliko dokumenta saznajemo i njegovu trenutnu adresu u Jugoslaviji, konkretno ovaj vojnik se nalazio na području Dravske Banovine, odnosno to je današnja Slovenija. Inače, da bi došli do piktografskog materijala o vojnicima koji su sudjelovali u Etiopskom ratu, to je jedan nešto teži posao. To fotografije nisu, naravno, privatne fotografije nisu uglavnom završavale u arhivu, tako da bi istraživanje koje će se svakako nastaviti trebalo doći do kontakata nasljednika mnogih vojnika, tako da ovo istraživanje konkretno je našlo nekoliko primjera. Jedan niz predivnih fotografija je došao iz obitelji, znači nasljednika vojnika Antona Cicerana iz Barbana, koji prikazuju zanimljive fotografije upravo sa ratišta, dakle iz Etiopije. Vidite vojnik obučen u tipičnu kolonijalnu uniformu i na poleđini naravno pismo koje, odnosno poruka koja je ta fotografija trebala još prenijeti u Istru. Na ovoj fotografiji vidimo također još jednog vojnika iz Istre, to je Liberato Guštin iz Guštini, baš ovdje kraj Pazina, njegov sin mi je pokazao, dakle, njegovu fotografiju u uniformi talijanske vojske i medalje koje je svaki vojnik nakon sudjelovanja u tome ratu dobio od talijanske države. Ono što je također zanimljivo, a s time ćemo zaključiti ovo predavanje, su podaci o vojnicima iz Istre koji su poginuli u tome ratu. I jedan popis se nalazi upravo u dokumentaciji prefekture u Istri. To je popis od 29 imena vojnika, dakle njihova imena i prezimena su ovdje prisutna. Prisutno je mjesto porijekla i prisutan je čin koji su to i vojnici imali u trenutku pogibije. Za neke čak imamo i datum pogibije i to se može povezati, dakle, datum u dokumentaciji iz Pazinskog arhiva sa historiografijom, provući kroz postojeće historiografske radove u Italiji. Dok konkretno četvorica od ovih poginulih su poginuli na isti dan, 21. siječnja 1936. Radi se o crnokošuljašima, dakle ljudima koji su bili unovačeni ili su dobrovoljno otišli u crnokošuljaške jedinice u Italiji. Došlo je do konkretno toga datuma, do jedne bitke, jedne zasjede u kojima je zabilježen najveća pogibija na talijanskoj strani u jednom konkretnom događaju. Konkretno to je bitka takozvana u Klancu u Arieu i od 300-tinjak poginulih talijanskih vojnika i mi imamo, evo, u dokumentaciji Pazinskog arhiva zabilježena ova 4 istrana. S time bih zaključio ovo predavanje. Svakako da su daljnja istraživanja moguća. Za sada smo zaokružili, možemo kazati, jednu cjelinu kroz ovu knjigu koju vidite
koja je izdana prije mjesec dana i ovim predavanjem koje evo, želim ugodno slušanje i možda kroz ovu online nastavu bude poslužilo tijekom rada naših učitelja, a naravno i sljedećih godina. Hvala lijepo.